Borjanito Production predstavlja. Lijep pozdrav poštovane gledateljice i dragi gledatelji. Što bi rekli naši stari u zdravlje. Dobavio sam jednu rakiju od višnje, takozvanu višnjevaču. Opet sam izbivao neko vrijeme iz ovog online svijeta. Bio sam u nadnici u Lješnjacima. Evo, kao što možete vidjeti, tu je jedna vreća, druga, treća, četvrta, peta, šesta, deseta, to je sakriveno. Plaća u nadnici je 10 kila lješnjaka u ljusci na dan. I sad ja kao dobra domaćica lagano krckam, odnosno tucam te lješnjake. Kako bih vam mogao pokazati kako ja to pripremam za konzumaciju, za jelo. Neko to stavlja u rernu, neko peče u tavici, ali ja ne. Šta ja radim s ovim premium rimskim lješnjacima, to ćete vidjeti. Jer pazite, lješnjak kao nekakav svojevrsni orašasti plod, on mimo toga što je iznimno bogat višestruko nezasićenim masnim kiselinama, tu prije svega mislim na mononezasićene i polinezasićene masne kiseline, on je jako koristan kad gledate recimo nekakav film, ono, znaš, na primjer gledate danski thriller, nizozemsku komediju i ja lijepo volim, znaš, onu korpicu i lagano zobam. Ali dobro, ovo nije emisija o mojim radnim navikama da zderemo ovu rakiju. Moja mila ženica mi ne daje da čistim lješnjake u kući, ali iz tog razloga, a iz ovog drugog, pošto sam spor sa tom sikiricom, ja ću te sve lješnjake odnijeti na krckanje. Aj, kura ću ja to lupat. Ajmo te u kuću. Bela, mršu brlog, mršu, bit će kuvan. Širok šor, jedina, čuvaj se, ledina. Ne vrata zaboraviti. Dobrodošli u moj skromni dom. Lokacija B, što bi rekli naši stari. Znači, uzimamo ove naše lješnjake, sipamo mlake vode, ne smije biti hladna, ne smije biti vruća. Koji pluta gore, taj je šupaj. Ma ne. Gle sad. S obzirom da je ova ruka mokra, uzimamo miks slatke i ljute paprike. I gle sad. Malo 2-3 prstohvata, ovisno o količini koju imate, možda će biti potrebno jedna jušna žlica, jel? I ovisi kakvu aromu želite. Malo posolimo. I šta sad? Ha, ništa, da upalimo rernu. Na 200 Celzijevih stupnjeva, odnosno na 180, ali meni je već malo grijat slabiji, pa ja vrnem na 200.
I dok se ona lagano grije, miješaj. Malo još soli. To je to. Znači, ne smijete ih predugo držati u vodi da ne povuku vlagu, jel? I sad ćemo napraviti sljedeće. Jedan dio ove naše adekvatne količine lješnjaka ćemo gruniti ovdje. Pogledajte, kod lješnjaka je bitno da ne sjede jedan drugome zavrat. Da svaki ima svoje mjesto, da su pravilno i jednako disperzirani unutar ove naše posude ili ove male tasnice. Jel? I sad ih grunemo ovo đubre, ovaj air fryer. No. 200 stupnjeva, grunit ćemo ih na 15 minuta. Znači to je ono slow dry para cooking. A ovaj drugi ostatak, njega ćemo bubnuti u ovu malu. Ako imate, možete staviti foliju za pečenje, bit će vam u mnogo čemu lakše kasnije kad ih budete vadili van. Ali pošto ja to sad nemam, ja ću to sad samo ovako gruniti. Grunili smo znači unutra, nema više, jebi ga, ne da mi se tucati. I sad bubamo to ovdje u pečnicu. Nije se još zagrijala, znači kad je full zagrijana na toj temperaturi 10 minuta. A ja ću sad ostaviti jedno 13-14. Jer ako ostavite više, postoji vam šansa i vrlo vjerojatna mogućnost da zagori ko meni prase, zna, morate paziti. I sad dok to čekaš da ne gubiš vrijeme, predstavljam vam jednu divnu rakiju mupovaču koja, moram reći, kao što i piše na deklaraciji, pogledajte, udara ko pendrek po leđima. Aj uzdrav. I dok čekate tih 15 minuta, morate si naći nekakvu zanimaciju. Evo, ja sad trusim ovaj Lav Premium. Uzdravlje. Kako bih ovo vrijeme došašća, odnosno iščekivanja ovih naših divnih lješnjaka, što bezbolnije savladao. Jel? Kako vi pečete lješnjake i šta mislite o ovome svemu, recite slobodno u komentarima. A ako ostanete uz video, tada ćete vidjeti borjanito kvalitetu koja se odnosi ne samo kao do sada na meso i mesne prerađevine, već i na orašaste plodove. Mi sad moramo pričekati zvuk koji će nam javiti da su naši lješnjaci gotovi. Ovo je zvuk koji nam govori da su možda ovi naši lješnjaci gotovi. Ali tako je i baka zvonila u podne. Idemo vidjeti.
osobno ne čistim lješnjake od ljuske, jer ljuska zapravo sadržava glavninu nutritivnih svojstava koji su potrebni našem organizmu da bi bio zdrav. Jel? Ali, ako vi želite, onda imate caku. Uzmete kuhinsku krpu, stavite ju na stol, i tu sad poslažete lješnjake, i onda uzmeš drugu kuhinsku krpu, evo ja ću sad za ovaj primjer recimo uzeti ubrus. Čisto da ne bude da vam nisam rekao. Jer sad dok sam meditirao u iščekivanju ovih naših lješnjaka, sinula mi je ideja. Možete ovako. I sada je to puno i trlja. Ali bolje je s kuhinskom krpom. I kad ti to trljaš, šta se dogodi? Zapali se, ma ne, nego skine se ljuska. Znaš, samo ako je dobro pečeno, ali ovo je Air Fryer Max 9000, da vidim kak je lješnjak. Ovaj je top topova. A sad kak je ovaj uredni, to ćemo vidjeti, znaš tu 15 minuta, tamo 12, ovo sam stavio prije da ne bude starije, sad ćemo vidjeti. Gdje krpu upečem, ma. Znači, ovi su baš dobro pečeni. A ovi su malo manje baš dobro pečeni. Ali nije ni jedan zagoren. To su dvije različite sorte, zna. Ovi su više dobre. Dajmo. Pogledajte vi to. I bolje sam bio. I tako, dragi moji, dok ja lagano privodim ovu divnu epizodu kraju, vi nemojte biti ljeni, bubnite taj like, bubnite subscribe. I što da vam poručim nešto prigodno za kraj. Dok grickam ove lješnjake, pozdravit ću vas jednom starom narodnom pjesmom od jednog iznimnog umjetnika koji se zvao Satan Panonski, a pjesma kaže sljedeće. Lepi Mario, tan, grickao si klitoris, lepi Mario, tan, dobio si sifilis, jebi se sad. Otprilike. Zavi sljedeći bili do grickanja.